ne prevlada govor mržnje na dobrobiti djece zbog slučaja Zambija, kako vi komentirate? Svjedoci smo da u Hrvatskom saboru kada se govori o njihovim rabotama, da onda oni počnu govoriti o mržnji. Govor mržnje. Što se tiče slučaja Zambije, u nekoliko navrata sam rekla i opet ću ponoviti, to je vrlo, vrlo osjetljiva tema jer je riječ o djeci. Tu treba biti jako oprezan i imati takav stav prema toj temi. Ali ovdje opet dolazimo do jednog pitanja koji se zove funkcioniranje sustava. Vrlo nam je svima jasno koliko je teško dobiti hrvatsko državljanstvo. Kako su ta djeca dobila državljanstvo u takvoj brzini da se nisu još ni pojavila u ovoj državi? To su neka pitanja koja nisu rasvjetljena. Cijeli taj slučaj je u potpunosti netransparentan. I to je problem. I ja ne raspolažem sigurno dovoljno sa svim informacijama da bi mogla mjerodavno o tome govoriti.